STEM pristup obrazovanju obuhvaća 4 područja: prirodne znanosti, informatiku, inženjerstvo i matematiku. Važno je znati što ti ova pojedina područja mogu pružiti u svakodnevnom učenju i primjeni tvoga znanja. Biokemija je jedna od prirodnih znanosti koja je dio ekipe STEM-a. Što je uopće biokemija? Biokemija je znanost koja se bavi kemijom živih organizama. Biokemičari proučavaju kemijske procese koji održavaju tvoj organizam na životu. Stanice koje grade tvoje tijelo trebaju tvari kako bi normalno funkcionirale. Sigurno su ti poznate neke od njih. Jedne od najvažnijih su bjelančevine, ugljikohidrati, masti i nukleinske kiseline. Bjelančevine, između ostalog, služe za građu i zaštitu stanica, na primjer enzimi i antitijela. Ugljikohidrati poput šećera i škroba ti daju energiju. Masti služe kao rezervoari energije, ali i grade stanične zidove. Nukleinske kiseline su ti vjerojatno poznatije kao DNA i RNA, gdje DNA imaju ulogu prenošenja genetskog materijala na buduće generacije. Kako nam biokemija pomaže? Znanstvenici u području biokemije pomažu u detekciji raznih bolesti, na primjer putem krvi. Način na koji razne bolesti djeluju na organizam i kako ih liječiti, ali i kako poboljšati kvalitetu hrane koju jedeš. Biokemija također pomaže u otkrivanju kako funkcioniraju lijekovi, pa tako danas možemo lijekovima liječiti bolesti od kojih su prije ljudi stradavali. Pogledaj primjer iz svakodnevnog života gdje biokemijski procesi pomažu u razumijevanju kako funkcionira tvoj organizam. Sjeti se svoje zadnje prehlade ili gripe. Sigurno su te boljeli mišići. U ovakvim i sličnim situacijama roditelji su ti vjerojatno pokušali olakšati bol putem tableta protiv bolova koje se mogu kupiti u ljekarni. Ovi lijekovi su dostupni u obliku sirupa, kapsula za žvakanje i tableta. Progutaš ih i bol se smanji ili u potpunosti nestane. No što se točno dogodi kada popiješ ove lijekove? Lijek protiv bolova zapravo uopće ne ode na mjesto koje te boli. On surađuje sa tvojim stanicama, živčanim završecima i tvojim živčanim sustavom. Tvoje tijelo je prepuno živčanih završetaka u koži i tkivima. Neki od ovih završetaka su zaduženi za osjet boli, na primjer, od opekotine ili udarca. Kada su stanice u tvom tijelu oštećene ili ozlijeđene, one otpuštaju kemijski spoj koji se zove prostaglandin. Posebni živčani završeci koji su zaduženi za osjet boli su veoma osjetljivi na ovaj kemijski spoj. Kada je prostaglandin otpušten, ovi živčani završeci reagiraju i nose poruku u ozljedi i boli putem živčanog sustava do našeg mozga. Oni prenesu mozgu informacije gdje se bol nalazi i koliko boli. Tada mozak odgovori: "Au!" Bol je bolna, ali nije zapravo loša. Putem boli tvoje tijelo signalizira da nešto nije u redu, tako da možeš poduzeti korake koji su potrebni kako bi ti bilo bolje. Naprimjer, da ne osjećaš bol i da ti je dlan na vrućem štednjaku. Ne bi bilo osjeta da te dlan peče. Zbog osjeta boli, mozak zna da mora odmah maknuti dlan kako bi spriječio daljnje posljedice. Kada popiješ, na primjer, ibuprofen, on spriječava ozlijeđene stanice u proizvodnji i otpuštanju prostaglandina. To znači da tvoj mozak neće dobiti poruku o boli na brz i učinkovit način. Tako tvoja bol nestaje ili postaje manja sve dok te stanice ne otpuštaju ovaj kemijski spoj. Postoji više vrsta lijekova protiv bolova i njihova učinkovitost ovisi o tome koliko te jako nešto boli. Tako ti liječnik tijekom operacije ili teže ozljede može dati jače tablete protiv bolova kako bi se što učinkovitije prekinula veza između stanica koje su ozlijeđene i živčanih završetaka dok ti ne bude bolje. Kako možeš vidjeti, koristi od biokemije su mnoge, a pristupi koji se koriste u biokemiji pomažu u boljem i bržem razumijevanju pojava oko nas. Za više informacija o tome zašto je STEM važan, posjetite našu web stranicu stem.huhiv.hr.